šok saznanje. Brian Walsh pretio Ani da će je ubiti. Isplivao dokument policije iz Vašingtona. Mnogobrojni tragovi koji su među vremenu pronađeni vode do Brajana Volša. Slučaj nestale Ane Volš već 12. dana zaokuplja američku i srpsku javnost. Ona se i dalje vodi kao nestala, mada istražitelji sve više veruju da se radi o ubijstvu Beograđanke, jer je malo verovatno da bi majka troje dece, uspešno u svom poslu, imala razlog da svojevoljno sve to napusti. Mnogobrojni tragovi koji su međuvremenu vremenu pronađeni vode do njenog supruga Brajana Volša, koji je juhapšen zbog ometanja istrage. Njemu u prilog ne ide ni njegova kriminalna prošlost, ni to što je otkriveno da se lečio na psihijatrijskoj klinici, što sve njega čini pravosumnjičenim. Međutim, za podizanje optužnice zakon traži čvrste dokaze. Mnogi se sada pitaju da li ovaj slučaj može da bude rešen i da li ubica može da bude osuđen ukoliko telo Anne volš nikada ne bude pronađeno. Bostonski mediji pišu da ubica Anne Walsh može da bude osuđen na dugogodišnju robiju, iako njeno telo ne bude pronađeno. Bivši državni tužilac Brian Kelly objašnjava da u korist istrage idu dve stvari, a koje su nepovoljne po Aninog supruga. Prvi faktor je porota, a drugi vreme. Brian Walsh je daleko od savršenog kriminalca. guglao je kako da raskomada ženu, u njegovom podrunu nađen je krvavi nož. Kupovao je sumnjiva sredstva za čišćenje, lagao istrazi. Sve to će u glavama porotnika sklopiti sasvim jasnu sliku onoga što se dogodilo. Gotovo da nema slabog mesta u toj optužbi, osim što ne postoji krunski dokaz, smatra Kelly. Što se tiče krunskog dokaza, na strani istragi je drugi faktor – vreme. Ne treba zaboraviti da je Brian Walsh iza rešetaka i da odatle sasvim sigurno neće skoro izaći. On je već bio u kućnom pritvoru zbog ranijih krivičnih dela i postoje svi uslovi da još dugo bude lišen slobode. Zato istraga sasvim sigurno nema razloga da žuri. Možda već sada postoje uslovi za optužnicu protiv njega, ali jednostavno nema potrebe za žurbom. Zašto ne sakupiti još jakih dokaza i izaći sa njima pred sud, ako već vreme to dozvoljava, dodaje Kelly. Međutim, američki mediji su preneli da Jana Volš, policiji svojevremeno prijavila da joj je suprug Brian pretio ubijstvom. Nestala mama iz Kohaseta, Ana Volš, rekla je policiji Vašingtona da je Brian Volš pretio da će ubiti nju i njene prijatelje. Napisao je na Twitteru novinar lokalnog portala Boston 25, Bob Ward, koji prati slučaj. Ward tvrdi da policijski izveštaj koji je ekskluzivno dobio otkriva duboke probleme koji su postojali čak i pre nego što su Ana i Brian bili vereni. Prema tom javnom izvještaju o incidentu, Ana Knip, njeno prezime iz prvog braka, rekla je policiji da joj je Brian Walsh preko telefona pretio da će ubiti nju i njene prijatelje. Ana nikada nije sarađivala sa policijom. Brian Walsh nikada nije optužen i slučaj je zatvoren, navodi Vard. Nešto više od godinu dana nakon što je Ana prijavila policiji da joj je Brian pretio da će je ubiti, na društvenim mrežama objavila je njihovu veridbu. Četiri meseca kasnije su se venčali. Anin slučaj izazvao je međunarodnu pažnju, a ljudi iz Srbije mole se za njen bezbedni povratak, navedeno je u saopštenju koje je objavio konzulat Srbije u Vašingtonu. Njene nestanak izazvao je veliku zabrinutost za srpsku zajednicu u Sjedinjenim američkim državama, kao i za ljude u domovini. Cela Srbija prati medijske izveštaje o Aninom nestanku i svi se zajedno molimo za njen bezbedan povratak, uprkos najnovijim mračnim saznanjima koja ukazuju suprotno, stoji u saopštenju. Iz konzulata naglašavaju da su uz Aninu porodicu a pre svega uz njene sinove, koji, kako kažu, zaslužuju da budu ponovo zajedno sa svojom majkom. Imali smo zadovoljstvo lično upoznati Anu. Posjetila je konzulat Srbije u više navrata i pamtimo je kao divnu damu. Deca Ane Volš imala su teško odrastanje, a sada je nepoznato šta se dešava sa njima. Odrasli sa jednim roditeljem, spavali kada im je majka misteriozno nestala, a sada su praktično siročići koji su smešteni na nepoznatoj lokaciji i o njima brine socijalna služba. To može da znači da su ili sa članom porodice ili u hraniteljskom domu. Ne znamo tačno gde su deca fizički ili kroz šta emotivno prolaze, piše Boston 25. Prema njihovim navodima deca su verovatno deo istrage nestanka njihove majke, a kako navodi advokat Wendy Marfi, nema sumnje da su, kada je majka nestala, a otac u zatvoru, deca u suštini siročići u ovom trenutku. Traumu koju će pretrpeti jednostavno ne mogu ni da zamislim. Oni zaslužuju da budu saslušani dok se ovo odigrava. Da li su oni bili svedoci onoga što se dogodilo Ani? Da li su bili svedoci drugih stvari? Upitao je Marfi koji je dodao da s obzirom na to u kojoj meri je policija fokusirana na kuću kao mesto nekog zločina, nema sumnje da su deca svedoci. Sa decom dok su pod nadzorom istražitelji lakše mogu da pričaju bez obzira gde fizički borave. Odvajanje od roditelja je dovoljno traumatično, a još uvek ne znamo mnogo toga. Deca se moraju čuti. Oni su često najugroženiji i njima je najpotrebnija pomoć s polja, rekao je Marfi. Potraga za nestalom manom ušla je u 12. dan. Nove informacije iz istrage konstantno pristižu, a iz policije iz Kohaseta apeluju na ljude da su se pojavili prevaranti. Vidjeli smo navode da postoji fond za decu Ane Volš. Čuvajte se prevara. Kratko su napisali u okviru objave na Facebooku.